Evo nas na jednoj lijepoj koti na Vlašiću. Zaista prelijep prizor. Šetalište. Hajde da uzmemo malo ovu divoncu da vidite kako je to prelijepo u šumi. Iako je 30 i nešto stepeni općenito, znači vrućine su baš, međutim evo ovdje se osjeti baš hladnoća. Hladno, tu mogla bi se čak i jaknica neka obući. Čista priroda, šuma. Evo lijepe klupe za sjedinje, baš fino. Evo još jedna divonica, zaista prelijepa. Za sve one koji voli prirodu, znači evo ekstra. Ekstra jedan snimak. Posebno ima ljudi koji nemaju baš puno dodira sa ovakvom prirodom. Ili žive na nekim mjestima gdje nema. Ima našeg svijeta po Saudijskoj Arabiji, po zaljevu općenito. Po azijskim zemljama nekim, po afričkim žive, pa ukoliko vidi ovako lijepe prizore, obradovat će se i uživati u ljepotama. Ima i onih drugih negativnih osoba kojima ništa nije lijepo. Ali oni pričaju sasvim neku drugu priču. A mi širimo samo isključivo pozitivizam koliko god je moguće. A zato idemo gore da vidimo nešto još. To je ta ruta. A ovdje, s obzirom da je jako sunce, naša srna je aman zaspala. Ali mi ćemo je ovako malo riziti da vidimo šta radi. Ali baš spava. Up. Ne spava, super. Možda se onako malo odmara. Dobro. Ima tu nekoliko srni. No, sad je malo vruće, pa su vjerovatno na nekom skrivenijem mjestu odmaraju. A mi idemo ovdje gore da vidimo nešto još lijepo, zanimljivo. Evo ga. A to on spava. A ovo je veliki medvjed. Ali je zaspao. Nema veze. Probudit će se. Ima ovo drugog malog. Ustao je. Ovo je veliki. Čest legenda. Gledaj ga baš. Allah. Ja
Evo, lijepi stepenica. Ovo kako je divno mjesto za sjest, odmorit se ovako u hladu. Kahu popit. Dobro, može i čaj, hajde, nije spavno. Evo nam lijepo jezirce. To je gornji, a ima i dole. Da li se vidi malo na kameru? Evo vidi se. Ima još jedno jezero. Evo nam lane malo ustalo. Ili ovo druga. To je to. Evo šadrvan, evo voda, idemo nasut vodi. Super, mašalo.